U novoj epizodi emisije Pojačalo pogledajte intervju sa kultnim zagrebačkim punk bendom Pankreas. I da idemo onak raditi čvrsto i solidno kak spada. I sa novim albumom je i bio taj moto, idemo još žešće. Donosimo vam prilog sa ovogodišnjeg zapriječničkog festivala Nori Dvori. Pogledajte kako su se proveli posjetitelji i bendovi koji su nastupali. Prepostavili smo kakav je kapacitet, imali smo novce s kojima raspolažemo i nismo se dopustili jednostavno da se zaletimo. Gledajte Pojačalo u subotu 19. rujna u 19 sati.